kada biznis uđe u fazu u kojoj daljnji rast možda ne zahtjeva toliko truda kao što je to zahtjevao na samom početku, tada poduzetnik dođe do pitanja. Ja sam Teja, a ovo je Radim po svom podcast. U trenutku objavljivanja ove epizode, Dinko i ja ćemo biti negdje u zraku na putu za New York, što mi se učinilo kao savršena prilika da pričamo o budućnosti. Konkretno, današnju epizodu bih htjela posvetiti projektu za koji neki od vas znaju, neki još ne znaju, a koji će definitivno biti velikim dijelom te budućnosti. Naime, kada neki biznis uđe u određenu fazu zrelosti u kojoj su prihodi predvidivi i stabilno rastu iz godine u godinu, u kojoj su ponude prepoznatljive na tržištu i prodaju se iz lanciranja u lanciranje, općenito, kada biznis uđe u fazu u kojoj daljnji rast možda ne zahtjeva toliko truda kao što je to zahtjevao na samom početku, tada poduzetnik dođe do pitanja što je sljedeće. Kada se Dinko prošlog ljeta pridružio zajedničkoj firmi, po prvi put smo počeli pričati o tome što je sljedeće. Uz Radim po svom brand. I neko vrijeme smo se igrali s tim pitanjem, svatko iz svoje perspektive, sve dok ideja nije kliknula. Danas vam želim iz svoje perspektive ispričati zašto sam odlučila jedan značajan dio i vremenskih i financijskih resursa uložiti u pokretanje medijskog portala naziva Mali Veliki, a Dinku ću propustiti da sam odgovori na to pitanje iz svoje perspektive nekom drugom prilikom, potencijalno baš na samom portalu. Za one kojima je promaknulo, početkom ove jeseni smo i službeno lansirali medijski portal za male poduzetnike i velike biznise. Naziva Mali Veliki, a portal možete posjetiti na linku mali-veliki.eu. Link ćemo ostaviti i u opisu ispod ove epizode. Istražujući tržište, utvrdili smo da se vrlo malo portala obraća malim poduzetnicima koji čine najveći postotak tržišta. Čini mi se da smo i na Instagramu dijelili da 98% poslovnih subjekata u Hrvatskoj čine mikro i mali poduzetnici. Radi se o ciljanoj skupini koja je i meni i Dinku bliska i draga i odlučili smo doprinijeti. Prvenstveno za početak kroz inspirativne priče i edukativan sadržaj. U nastavku bih htjela odgovoriti na tri konkretna pitanja. Prije svega, zašto ja osobno vjerujem u portal Mali Veliki? Zatim, kakvo je uopće iskustvo ponovno graditi novi brand od nule? I naposljetku, kako me ovaj projekt, barem do sada, promijenio kao poduzetnicu. Vjerujem da će vam ova epizoda biti zanimljiva i vrijedna ako gradite nešto svoje i jedva čekam čuti vaše dojmove i uvide na kraju. Krenimo od samog početka. Prije svega, ja volim poduzetnike. Da bi bio poduzetnik, moraš preuzeti odgovornost za svoj posao, a onda i život. I to znači da poduzetnici ne čekaju da netko drugi riješi njihove probleme. Ako im se nešto ne sviđa, oni to promijene. Vjerujem da poduzetnici čine naše društvo boljim i osobno želim vidjeti još više poduzetnika koji uspješno posluju na našem tržištu. Nedavno sam u newsletteru rekla da je poduzetništvo moje igralište, a podržavanje poduzetnika moja svrha. I da, moja misija je poduzetništvo učiniti pristupačnijim.
i vjerujem da ću to raditi sve do mirovine. Često se zezam da ću i u 70-ima dijeliti na Zoomu ako će nekoga biti s druge strane. Portal Mali Veliki je samo produžetak te misije. Dok se Radim po svom kao osobni brand, kroz vrijeme nekako prirodno okrenuo nišama koje su meni osobno najbliže, Mali Veliki je širio toga. Dakle, Mali Veliki kao portal se potencijalno obraća svim malim i mikropoduzetnicima i onima koji će to tek postati. Naša misija je podržati male poduzetnike koji grade velike biznise. I u ovoj prvoj fazi fokusirali smo se na prenošenje inspirativnih priča, onih priča koje dokazuju da se može, kao i obradu praktičnih edukativnih tema. Na portalu već sada možete pronaći gotovo 20 poduzetničkih priča, brendova koje apsolutno volimo, neki od njih su i moji klijenti, a u kategoriji edukacije obradili smo gotovo jednako toliko korisnih tema. Među njima je i moj tekst o prodaji online, pronaći ćete 17 plus konkretnih primjera prodaje u online svijetu, ali hrpu tema iz Dinkove perspektive. Dakle, Dinkova perspektiva više nije rezervirana samo za naše šetnje, kao i tekstove drugih članova tima i nekih novih autora. Trenutno se nalazimo u fazi 1, a u fazama 2, 3, 4, 5, 6, sve do 10, Dinko i ja vidimo puno velikih i društveno vrijednih projekata. Među njima naglasak će zasigurno biti na edukaciji, ali i na događajima uživo, u različitim dijelovima Hrvatske i regije, kao i dugoročno na ulaganja u same poduzetnike. Da bi ostali u toku i pratili projekt kroz sve faze koje slijede, možda je najbolje da se prijavite na newsletter. Newsletter Mali Veliki, ostavit ćemo link u opisu epizode, gdje će vam za sada svakog petka stići kratak pregled najnovijih tekstova na portalu. U budućim fazama ćemo tamo dijeliti i sve planove i novosti. To nas dovodi do zanimljivog pitanja. A pitanje je kakvo je iskustvo ponovno graditi novi brand od nule. Prije svega, iskustvo je drugačije nego što je to bilo 2016. godine kada sam zbilja kretala od nule. Dakle, 2016. nisam imala sredstva za ulaganja ili delegiranje, niti sam imala zajednicu koju mogu pozvati da me zaprate kao što to recimo mogu danas. Odmah se sjetim poduzetnika koji su možda neko vrijeme gradili nišu i brand u jednom smjeru i sada žele promijeniti smjer. Dobra vijest je da zapravo samo jednom stvarno krećeš od nule. Sve ostalo je ili promjena smjera, gdje ponovno dio zajednice nastavlja dalje s tobom, ili dodavanje novih kockica na temelje koje si već izgradio, kao što je to u slučaju portala Mali Veliki. No, definitivno je zanimljivo graditi novu platformu i novi brand za koji još nitko ne zna, zbog čega zadnjih mjeseci puno razmišljam o svojim počecima, kao što i jako dobro razumijem klijente koji se sada nalaze u toj fazi. Nedavno sam to Dinku opisala na sljedeći način. Osjećam se kao da imamo jedno dijete koje je krenulo na fakultet, radim po svom, i još uvijek može napraviti neku glupost, ali generalno zrelo, pametno, ponosni smo na njega. I jedno dijete koje je tek krenulo u vrtić i po prvi put sklapa neka nova poznanstva, prijateljstva i radi svoje prve korake u svijetu. E, Mali Veliki se nalazi upravo u toj fazi i htjela bih vas ukratko provesti kroz trenutne prioritete i na što se fokusiramo u ovoj fazi izgradnje novog brenda. Prioritet svakog novog brenda u fazi 1 bi trebalo biti stvaranje
što kvalitetnijeg sadržaja i što kvalitetnije ponude u usporedbi s onim što postoji. Kvaliteta je nešto zbog čega će se ljudi vraćati i nešto zbog čega će dijeliti tvoj brand s drugima. U skladu s tim, naši prioriteti, ili bolje rečeno prioritet, je vrlo jednostavan, a glasi kreirati kvalitetan sadržaj. Prije svega, portal smo učinili javno dostupnim kao stranicu tek kada je na njemu bilo 15 kvalitetnih tekstova. A sa lansiranjem smo krenuli tek kada je taj broj iznosio 30. Bilo nam je važno da kada nekoga već dovoljno motiviramo da klikne na link, ode sa platforme koja mu je poznata na neku novu, da tamo pronađe ne samo kvalitetan tekst, nego barem još nekoliko primjera sličnih tema. I da odmah dobije dojam kakav sadržaj može očekivati na portalu. Time smo pokušali povećati šanse da ljudi zaprate, ali i da se nastave vraćati na stranicu. Tri su glavne kategorije sadržaja na portalu. Dakle, inspiracija, edukacija i poslovne novosti. U kategoriji inspiracije naš cilj je otkriti i prenijeti što zanimljivije priče poduzetnika, što će doprinijeti kvaliteti sadržaja, ali i proširiti vijest u portalu. Dakle, svaki poduzetnik kojeg ugostimo i koji je zadovoljan cjelokupnim iskustvom i krajnjim rezultatom, odnosno intervjuom, će podijeliti taj intervju sa svojom zajednicom. Što se pak tiče edukacije, naš trenutni cilj je proširiti bazu edukativnih članaka napisanih od strane drugih poduzetnika. Time želimo proširiti, obogatiti teme na portalu, što će automatski doprinijeti kvaliteti sadržaja i istovremeno dati doseg nekim novim autorima. Dakle, prioriteti u početku su vrlo jednostavni. Prioritet je kreiranje kvalitetnog sadržaja i kvalitetne ponude. U ovom slučaju je ponuda portala upravo sadržaj koji kreira. Paralelno sa kreiranjem sadržaja, polako širimo i vijest o portalu putem vlastitih platformi, odnosno u suradnji sa gostujućim poduzetnicima i autorima. Trenutno to radimo vrlo organski, zato što nigdje ne žurimo i gledamo na cijelu priču dugoročno, a s vremenom ćemo početi ulagati u neke konkretnije marketinške strategije. Još jedna zanimljivost, što ja osobno nisam radila 2016. godine i što mi danas, recimo, nedostaje, je praćenje napretka. Dakle, od prvih tjedana portala u online svijetu, Dinko je počeo pratiti i zapisivati brojke. Pritom mislim na broj pratitelja, broj pregleda, posjeta portalu, vremena provedenog na portalu itd. itd. To su one brojke koje u počecima ne rastu brzo, ali kada za 6 mjeseci pogledamo unatrag i poželimo vidjeti što je funkcioniralo, a što ne, te brojke će biti neprocjenjive. I ako se trenutno nalazite u tim prvim fazama razvoja brenda i trenutno ne zapisujete svoj napredak, to bi predložila da danas otvorite tablicu i počnete zapisivati neke brojke. Ne zato da bi pratili kako sporo ili brzo rastu, nego zato da bi za 6 mjeseci mogli reći: vidi od kuda sam krenula, vidi od kuda sam krenula. Kroz vrijeme i napredak vjerujem da ću s vama dijeliti koje strategije primjenjujemo, što funkcionira, a što ne i zašto, tako da već sada možete očekivati neke buduće epizode na temu portala. U ovoj epizodi sam još s vama htjela podijeliti kako me ovaj projekt do sada promijenio kao poduzetnicu. Ima jedna rečenica koja kaže: ako želiš ići brzo, idi sam, ako želiš ići daleko, idi s drugima. Ta rečenica mi je već dugo poznata i logična i racionalno ju znam. No, tek sam ove godine zbilja osjetila što to znači. Što znači ići s drugima?
Već sam u prošloj epizodi s vama podijelila iskustvo organizacije retrita, gdje sam tijekom 8 mjeseci radila zajedno s timom od 6 ljudi i kakvo iskustvo bilo prilikom dolaska sudionica, prijeći isključivo ulogu mentora i prepustiti ostatku tima da brine o svemu ostalom. Isto iskustvo, isti osjećaj imam iz tjedna u tjedan kada se radi o portalu. U pozadini portala od samog početka stoji tim ljudi. Prije svega, Ana i Fran, s kojima smo razvijali vizualni identitet portala, ostavit ćemo njihove kontakte u opisu epizode. Zatim, Sara, koja je sastavni dio svih Radim po svom projekata i brenda u cjelini. Nakon toga, Nives Bošnjak, koju ste imali priliku upoznati u prvom intervju na Radim po svom podcastu, a koju smo angažirali kao urednicu portala. I to u onim prvim tjednima dok je još ideja bila u začecima. I na posljetku nam se pridružila Katja, koja pokriva komunikaciju na svim društvenim mrežama na kojima smo prisutni, te newsletter. Ukratko, genijalan tim genijalnih ljudi koji čine brand Mali Veliki. Jer Mali Veliki nije osobni brand. Mali Veliki je brand svakog autora na portalu, svakog poduzetnika koji odluči podijeliti svoju priču, svakog člana postojećeg tima kao i budućih. Mali Veliki je brand svakog malog poduzetnika i puno je veći od mene ili Dinka. Što više, moja uloga na portalu je savjetodavna. Svodi se na dolazak na tjedni sastanak uredništva, gdje ostatak tima zapravo treba vrlo malo mojih savjeta, i projektna. Definitivno postoje projekti koje želim i planiram realizirati u sklopu brenda Mali Veliki. Do tada, povremeno ću biti i autor na portalu, gdje ću obraditi neke teme koje su primjenjive širem krugu poduzetnika. Ostatak vremena zapravo gledam sa strane kako genijalni ljudi rade genijalan posao. Svaki put kada otvorim Instagram i vidim, gle, Mali Veliki su objavili novi post i taj post je sjajan, osjetim neku neobičnu emociju. Nešto što nisam osjećala do sada. Ili kada otvorim portal i vidim količinu sadržaja koji postoji u kategoriji edukacija ili kategoriji inspiracija, osjećam istu tu emociju. I mislim da je to onaj osjećaj koji je prisutan onda kada ideš s drugima. Zahvaljujući iskustvu organizacije retrita, a onda i pokretanju portala i genijalnim ljudima koji su bili dijelom jednog, odnosno su dio drugog, ova godina me promijenila. Nakon ove godine nisam ista poduzetnica koja sam bila prije 12 mjeseci. Moj plan u sljedećim godinama poduzetništva je fokusirati se na 20%. Na 20% zadataka koji su u mojoj zoni genijalnosti. Ostali dio posla planiram malo po malo prepuštati ljudima koji su genijalni. Veselim se sve buduće uvide i naučene lekcije nastaviti dijeliti s vama, a do tada, na kraju ove epizode, imam dva poziva za vas. Prije svega, ako si poduzetnik i želiš da ispričamo tvoju priču, priču tvog biznisa, javi nam se. Sama misija portala Mali Veliki je dijeliti inspirativne priče poduzetnika. Isto tako, ako znaš puno o nekoj temi i želiš je podijeliti s drugim malim poduzetnicima u regiji, veselimo se prenijeti tvoj tekst. Za oba upita nam se možeš javiti na mail desk@mali-veliki.eu. Ostavit ćemo email u opisu epizoda. Za sada, ovo su najbolja dva načina da postaneš dio Mali Veliki tima, a o budućim prilikama ću dijeliti i na podcastu, ali i u newsletteru Mali Veliki, tako da ako niste, prijavite se na linku ispod. Do prve sljedeće epizode, hvala što ste tu, hvala što slušate i navijam za vas.
Do sljedeće epizode. Navijam za tebe.